No. Ali neko je to morao jako dobro smisliti, kuć. znači nije to tek tako, kao što neko misli sad se oni pojavili ovo, yeah. ono, kuć. to je gomila rada, aktivizma i novaca. I neko je morao biti mastermind koji će osmisliti cijeli koncept komunikacije, yeah. gdje ti imaš jednu zapravo ekstremno lijevu stranku, ali ti ideologiju te ekstremno lijeve stranke ne plasiraš najširoj javnosti. To sam ja skužio kad su bili, bio dan, izbora i sad intervjuraju neke ljude po ulici i sad neki deda tamo negdje u Dubravi i on kaže zašto, kao zašto ste glasali za, pa za Tomašević, zašto, kao pa pa mlad, pametan, studirao na Oxfordu, nije korumpiran, ovo. Nije korumpiran. Nije korumpiran, znaš. Točno. I to je bila glavna priča, da si dedi rekao, zašto ti deda, još šta ide uz to, mm. sumnjam da bi mu se svidjelo. Ne, oni su se jako dobro prodali. I to što si rekao, znači tu stvarno postoji financiranje izvana, ali to je, malo je to zamaskiranije od onog, nije to sad nekakva velika urota iluminata i to. Ma nije urota, ali, ali trag je, novca postoji, da postoji, se razumijemo, znači to je, to je, vrlo jednostavno štiftung, zeleni, njemački i ekstremno ljevi. Je li to ja. legitimno? Pff, je li je legitimno? Je li legitimno da neke strane organizacije i političke strukture iz jedne njemačke bilo da su državne, paradržavne ili privatne, da one financiraju političke pokrete u Hrvatskoj i na taj način utječu na izbornu volju naroda ovdje. Nemoralno je. Krajnje je nemoralno. nemoralno je. Zato što, zapravo, to je jedan onaj soft politički imperializam. Znači, gdje tebi neka strana... Kao ideološka subverzija, imamo reći praktički. E, da, to. Točno to. A znači, gle to su dosta ozbiljne stvari. Znači, mi govorimo o raznim i raznim strankama koje su, od kojih su mnogi članovi bili uh, direktno povezani sa DDR-om, a to je bio jedan totalitarni režim, a neki od njih su bili direktno povezani sa stazijem. Ko je, ono, gestapo u komunizmu. Jedan moj friend kaže, berlinski zid se prevrnuo, ali na krivu stranu, kao kaže, <laughs> da, oni su prešli ovamo. Kao... Da, je, je. Ne, strašno puno njih uh, još uvijek djeluje u Njemačkoj. Uh, i to se vidi i po politikama. Ne? Znači, jednostavno, komunizam je shvatio 90. 90. 91. 89. da je gotovo. Oni su se svi okrenuli. Isto, to se i kod nas dogodilo. Apsolutno. Oni su se preokrenuli i oni su sad rekli mi ćemo ne, nešto kao ljevo, ne mogu baš zapadnim njemcima prodati neku spiku o radničkim pravima, jer zapadni njemci su vidjeli gdje je bolje živjeti. Ali onda smo krenuli ekologija, pa ovo, pa ono. Iako je postojala ekološka priča prije, ali oni Ustavljali, su se... Stazi se infiltriro u ekološki uh, zeleni pokret u zapadnoj Njemačkoj.